Dobar dan svima. Ja sam Monika Pavić, profesorica sam biologije i kemije u osnovnoj školi Vladimir Nazor u Čepinu. I evo, na ovom projektu i ovoj ideji koju ćemo vam danas predstaviti, sa mnom su radile kolegica Andreja Zelić koja radi u osnovnoj školi Tenje i kolegica Renata Viviora Rose koja radi sa mnom u školi u Čepinu. Pa mi ćemo vam nešto ispričati o tome kako je igra sastavni dio života. I evo, ja kao učitelj biologije i kemije često puta zaboravim na tu važnost igre, jer te nekako gradivo ponese i nekako ne razmišljaš o tome koliko je djeci bitno i važno igrati se. Jer kroz igru i kad su mali upoznaju svijet oko sebe, na taj način uče. Tako da, evo, ja sam odlučila malo promijeniti, malo promisliti, ne samo sirova nastava i ono ispitivanje što mi kemičari znamo onako jako inzistirati na tome, ali pokušati napraviti da ta igra bude zanimljiva, odnosno nastava da bude zanimljiva i da se mi malo poigramo. I ovom prilikom bi se evo zaista zahvalila kolegicama koje su me evo vratile na taj početak i naglasile svu tu važnost, posebno kolegici Renati koja je sa mnom u školi i onako dosta taj nekakav suradnički odnos njegujemo, jako nam je lijepo raditi i učiti kako mali mogu prenijeti svoja znanja velikim prijateljima. Znači, nastava samim tim postaje puno zanimljivija. Učenici su u centru rada i naravno, kao što sam rekla, potiče se taj nekakav suradnički odnos u radu. Ono gdje sam ja u predmetnoj nastavi primijenila znači igru, pokušavala sam prilikom obrade nastavnih sadržaja, naravno koristila za motivaciju na satu kad bi nešto radili i najnekako efektnija je bila prilikom ponavljanja. Jedna od ideja, vjerujem da vi to svi radite i pokušavate napraviti, je pogoditi ko sam. Kako je priroda sve što nas okružuje i kako djeca učeći prirodu upoznaju svijet oko sebe i trebaju zaista primijetiti, istražiti i vidjeti koja su to životna svojstva, koje je to životno okruženje u kojem neki određeni organizam živi i radi. Tako smo znamo staviti na leđa učenici, izrezati nekakvu biljnu ili životinjsku vrstu i onda ona na taj način provjerava sve to što smo mi naučili na satu, naučili da li vrši fotosintezu, da li je to autotrof, heterotrof, uzima li gotovu hranu iz prirode ili se koristi tako da je stvara. Onda važno je vidjeti kako je znači sve u prirodi povezano i da sve kreće od proizvođača. Nama je taj proces fotosinteze strašno bitan i strašno važan i djeca to dobiju dobru pripremu u nižim razredima u prirodi, no mi u 5. razredu i u 6. učimo znači da ponovno vratimo tu biljku na početak i da djeca i nekakve miskoncepcije ako su se javile, da ih nekako izbacimo iz tog nekakvog njihovog poimanja i razmišljanja. I ovdje vam je prikaz kako djeca izrađuju hranidbene lance, da kreću od proizvođača, potrošača, razlagača i da shvate kako je važno kruženje tvari u prirodi. Ovo su hranidbeni lanci koji su oni rezali, znači određeni biljni i životinjski organizam i onda su ih ovako slagali, usput se zaigrali, ponovili i naravno naučili puno toga. Ovo evo vidite isto primjer znači toga našeg hranidbenog lanca, da su birali, dolazili do učiteljskog stola gdje im je bilo ovako sve lijepo, zanimljivo. Jedni druge su učili, jedni drugima su bili učitelji, odnosno mentori. Kako je suvremena tehnologija sve prisutnija, znači kako je IKT važan u svakoj školi, svima nama, pa smo tako i mi na nastavi informatike učenici koristili 3D printer i ovdje vidite kako su nam isprintali različite biljne i životinjske organizme i onda su ih oni ovako slagali i stavljali tko će to koga pojesti u životnoj zajednici. Znači, spojili smo i one učenike kojima ide
informatika kao znanost, a isto tako i našu prirodu povezali i nekako sam ja onako vjernija tom papiru i bila sam jako sretna kad su rekli nastavnice više nam se sviđa kad smo mi to crtali, kad smo mi radili bili su kreatori ovog hranidbenog lanca. Onda važan dio nastave prirode svakako je i upoznavanje zaštićenih dijelova naše Hrvatske. Znači upoznati gdje se to nalazi, locirati određeno područje na karti, vidjeti zašto je neko područje posebno važno, zašto je zaštićeno, što to znači ta sama zaštita i sam taj pojam i kako evo svake godine se učenici pripremaju za ekskurzije, ja sam zamislila da oni napravimo nekakav sajam turizma gdje će oni prikazati zašto doći u neki kraj, zašto je to baš taj nacionalni park treba biti na našoj karti, na našeg putovanja. I onda na takav način smo se jako dobro pripremili prije same te ekskurzije i onda naravno tamo kad bi došli na teren su imali zadatke da budu oni turistički vodiči koji će to ispričati na terenu i vidjeti, kako mi kažemo, na licu mjesta uočiti određenu biljnu vrstu, uočiti taj primjenu zakona o zaštiti prirode i naučiti kako se tamo ponašati. Ono što je bilo zanimljivo, ja sam im dala zadatke da naprave neke promo materijale, naravno da opet uvrstimo tu tehnologiju jer su mobiteli stalno njima u rukama i na takav način oni bi izradili u Canvi, koristili onaj Book Creator gdje su radili i pravili kako to pronaći, kako to znači kako taj promo materijal može biti bitan i važan. Osim toga, i mi želimo biti važna destinacija na karti Hrvatske i mi želimo da u Čepin dođu učenici, da dođete svi vi koji slušate, da poželite i gledate ovaj webinar, da poželite doći u taj Čepin, pa smo onda napravili i ideja je bila što bi to oni predložili i preporučili zašto da neko dođe k nama. I onda smo pokušali isto tako imenovati te nekakve suvenire našega mjesta i povezali smo predmete koji, evo recimo povijest, povezali likovni, vidjet ćete u daljem izlaganju, no napravili smo web stranicu u WebNote-u gdje su učenici izradili onako prikaz našeg mjesta, koje su to znamenitosti našeg kraja. Željela sam, pošto oni, rekla sam, stalno su na mobitelima i njima su influenceri bitni i važni u životu, pa da oni budu influenceri svoga kraja, da oni budu prepoznatljiv lik zašto da neko dođe ovdje. U Čepinu vam je napravljen, odnosno napisan prvi hrvatski balet i učenici su na likovnoj kulturi evo crtali balerinu, tu našu Jelu na koju smo mi jako ponosni, a ovo je učenica naše škole koja balet je u srcu i ona pleše i odradila je tako prekrasne pokrete, čak smo na TikToku su napravili jedan profil gdje je Aurora učila njih kako plesati balet, koji su to nekakvi najjednostavniji koraci. I samim tim smo vježbali znači sustav organa za kretanje, povezali sa kostima, s mišićima. Osim toga u Čepinu postoji znači dvorac Adamović koji evo ići će u rekonstrukciju i izradili smo slikovnicu gdje potičemo da se dođe kod nas i da se vidi što su to ti Adamovići napravili za Čepin. Ovo je slika toga dvorca, tamo je nekada bila naša škola i u okviru toga dvorca postoji prekrasan park gdje smo mi odšetali i prepoznavali određene biljne vrste koristeći se plantnetom i naravno napravili tu neku slikovnicu gdje smo htjeli zainteresirati sve naše učenike da dođu tamo.
onda naravno da je čovjek mjerilo svega, da je čovjek u recimo centru prirode i da čovjek često puta sa svojom nekom nesmotrenom djelatnošću ugrozi tu prirodu. I onda jako je važno poraditi na tome i učenicima posvijestiti koliko je bitno i važno da mi se znamo ponašati, da svojim bližnjima u svome mjestu, u svojoj obitelji, ako krenemo od obitelji koja je jezgra društva, gdje učimo jedni druge, da znamo da nastojimo zaštititi, da ne zagađujemo okoliš, ne zagađujemo vodu. Onda smo ovdje radili prekinuti hranidbeni lanac, znači što se to događa kad se čovjek umiješa, kad stavi nekako svoje prste i kako mu pomoći da nekako to riješi, da ne bude u svemu financijska dobit najvažnija. Naravno da odlazeći na terenske nastave, sastavni dio prirode je u tome da sve ono što mi naučimo u učionici, da nastojimo u prirodi znati prepoznati, da znamo uočiti što je to ta evolucija napravila u svijetu, kako se organizmi prilagođavaju, kako se mi trebamo ponašati u prirodi i da oni sve to što su naučili i te svoje ekopatrole koje postoje u školi, da nastoje primijeniti u svakodnevnom životu i da znaju, znači, prepoznati biljke, životinje i onda ono oduševljenje kad onu mimikriju koju smo obradili na satu, da vidite kako to bude prekrasno kad oni kažu nastavnice, pa ja sam mislio da je ovdje drvo. I evo, ovdje će sad kolegica nastaviti. Hvala vam. Dobar dan svima. Ja sam Andreja Zelić iz osnovne škole Tenja. Evo, još jedanput vas sve pozdravljam. I naša škola se nalazi okružene parkom, prekrasnim zelenilom i često kroz školsko dvorište šećemo, naravno skačemo, pjevamo i kroz igru učimo o nekakvom ekosvijetu. Naša nastava se često održava vani, na otvorenom, djeca to jako vole, evo sada će nam uskoro i proljeće, pa ćemo nastavu održavati na terenu, vani, izvan učionice. Potraga je naša krenula u prvom razredu, lagano je krenula od samih školskih vrata, a naša škola se sastoji od dvije škole. Kao što Čepin ima dvorac obitelji Adamović, tako i mi imamo također dvorac obitelji Adamović gdje su smješteni naši veliki učenici, predmetna nastava. Sam dvorac ima svoju legendu, svoju priču, tajne, začarane nekakve kutke koje mi još uvijek istražujemo i djeca baš vole taj dio povijesti, da istražuju, proučavaju i da evo lagano otkrivaju neke iz prošlosti spoznaje koje njima recimo su jako zanimljive. Evo može krenuti naša igra. Međutim, ja ne mogu stisnuti da dalje idem. Sljedeća stranica mi ne da idem dalje. Znači, hodaj i spoznaj, krenuli smo malim korakom, išli smo ravno 20 koraka od školskog vrata, to jest 12 koraka od školskih vrata, skrenuli smo desno i malim korakom smo hodali 10 koraka sve do našeg hotela za kukce. Hodali su po klupi, uživali su na suncu, naravno nosili su svoj pribor kako bi i nešto naučili. Da, onda smo dalje. A meni ne ide da prebacim, evo prebacujem. Dalje smo znači nastavili naše putovanje, hodajući po klupama, uživajući na suncu i došli smo do našeg hotela za kukce.
Hotel za kukce je smješten evo ispred naše male škole, ne ispred dvorca obitelji Adamović. Dobro smo promotrili tko živi u hotelu i dobili smo jedan listić radni koji smo morali sami istražiti. Znači oni su prvi razred, oni su prebrojavali kukce koji su vidjeli u hotelu, napisali su naziv kukca i naravno da su nacrtali hotel za kukce. Kukcima smo donijeli i male mrvice kruha, tako da evo malo ih i nahranimo. Krenuli smo našom poučnom stazom dalje putovati. Hodali smo 20 koraka do naših velikih, ogromnih stabala, debla, koji su bili pripremljeni za vježbe i stezanja. To ćete moći vidjeti na našem videu, pa ćete vidjeti kako djeca imaju tjelesni na otvorenom. Pogledali smo prema našem dvorcu Adamović i hodali smo dalje. Slušali smo priču, to jest legendu o maloj Adici i video također postoji o legendi o maloj djevojčici Adici. Legende se pričaju, znamo, kroz stoljeće, idu s koljena na koljeno i uglavnom djeca uživaju u tom istraživačkom radu, da jednostavno spoznaju svoje mjesto, svoje nekakve legende, priče iz prošlosti. Okrenuli su se desno i nastavili put do mosta. Na mostu su pjevali pjesmicu Zvončiću proljeće, odmorili se na klupi, osluškivali ptičice, osjetili miris proljetnog cvijeća, jer taman je bilo proljeće kad je stiglo u naše Tenje. Nastavili su hodati po poučnoj stazi, brojali i dalje, došli do igre školice, zaigrali igru, bacali kamenčić na polja i opet evo sve nekako išlo brojanjem, dodavanjem, oduzimanjem, pjevanjem i došli smo do našeg abakusa. Imamo jedan prekrasni abakus koji je drveni i jednostavno djeca vole raditi matematičke zadatke na takvom, znači, primjeru konkretnom. Tu smo dobili nastavni listić broj 2, gdje su čitali naputak, računali su naglas, bile su latice u pitanju cvijeta, bubamare, uglavnom sve što nas okružuje u tom našem parku. Našem putovanju se bližio kraj, cilj je legenda o Adici i evo pročitali su na edukativnoj ploči u biti tko je Adica, kad je dvorac izgrađen i ovako izgleda naš dvorac po noći, prekrasno nam svijetli i djeca uživaju u parku, u pričama i evo hvala vam lijepo. To je od mene iz osnovne škole Tenja. Hvala vam. Dobar dan, ja vas isto sve pozdravljam. Ja sam učiteljica Renata Viviera Rose iz Čepina iz osnovne škole Vladimir Nazor. Krenut ću sa prvim razredom, to jest imam prvi razred i radili smo igricu Tko sam. Učenici su izvlačili kartice, može se raditi u paru ili da jedan učenik dođe pred razred i govori drugoj djeci tko sam, imam duge uši, jedem mrkvu, imam brze noge i onda cilj je da učenici pogode koja je to životinja. I nakon toga slijedi pitanje da li je ta životinja živa priroda ili neživa. Osim životinje imali smo znači na karticama i sunce i kamenje, sve što je povezano sa živom i neživom prirodom. Voljeli su raditi i u paru, tko je pobjednik, tko je znao odmah sve pogoditi ili kao može nam biti motivacija na satu prirode ili na satu hrvatskog u opisivanju ako nam treba za uvodni dio vjeverice ili sunca ili nečega. Zatim smo napravili eko školicu i to im se jako svidjelo. Na podu sam zalijepila školicu i zadatak je bio da bace kocku, koji broj dobiju, skaču na taj broj i iz kućice izvlače pitanje koji su broj dobili i odgovaraju. Pobjednik je onaj učenik koji znači dođe do kraja školice i da je na sva pitanja točno odgovorio. To su i pod odmorom, to je bila kolona, to su uživali.
Evo ovdje možete vidjeti, znači 2-3 sata, nikad dosta, tako da tu školicu koristimo i za druge predmete jer im se jako sviđa. Nakon školice istraživali smo životinje zimi i učenici su dobili zadatak da izaberu jednu životinju i naprave male knjižice iz koje će učenici znati pročitati barem jednu rečenicu o toj životinji. Jer to je prvi razred i onda ne znaju baš, nisu još naučili čitati i onda da izdvoje tu jednu zanimljivost o životinji koju su izabrali. Nakon toga kada smo izabrali životinje, onda smo razgovarali gdje te životinje žive, kako ćemo im pomoći preko zime, pa smo izrađivali kućice za naše životinje. Kućice su isto bile od papira, od kartona, od starog otpada, jako im se svidjelo. Kada smo već napravili znači, i životinju i kućice, onda smo odlučili malo i reciklirati. Radili smo od posuda od jaja, pa smo pravili ribice, konjiće, reciklirali smo stari papir. Od recikliranog papira smo pravili ukrase za Božić, jer tada nam je baš dolazio Božić. Životinje koje možemo znači staviti u te naše kućice i ptičice. Evo ovdje vidite i ptičice i mačke. Zatim smo reciklirali i stare knjige. Ovo su radili učenici 4. razreda, iako su radili moji prvaši, ali oni su svoje nosili kući svojim roditeljima kao poklon. Zatim smo radili naopaki kviz, koji ujedno i vježba čitanja i razumijevanja. Zadatak je bio pročitaj i odgovori. Odgovor se krije u riječi napisanoj naopako. Ovo je učenica 4. razreda kada smo to radili, a ovdje su sada moji prvašići. Znači, oni sad čitaju. Zeleni spremnik je za i sad moraju pravilno pročitati staklo. Kad pročita svako svoj papirić, onda dolaze u razredu gdje nam je bio otpad raširen. Njihov je zadatak što prije, znači, pronaći taj otpad i staviti u odgovarajući spremnik. Lov na blago, to im se jako svidjelo jer radili smo po skupinama po 3. I svaka skupina, svi su imali jednake zadatke, samo različitim redoslijedom. Jedni su trebali, prvi zadatak je bio skupi 4 različita lista. Drugima je bio prvi zadatak obujaj papir na kori drveta. Treći su imali izmjeri obujam debla. Evo ovdje sam stavila i listić i zadatke, znači pronađi nešto što možeš reciklirati pa ponesi. Zatim pronađi neku životinjicu pa nacrtaj koju si životinjicu vidio na livadi. Mi sve što smo napravili taj dan, ovo su njihovi radovi od njihovog debla, napravili smo slike. Znači uzeli smo sve te papire, izrezali smo razne životinje, leptira, bubamaru, stavili smo male štapiće i napravili smo našu malu galeriju. To bi bilo sve, samo bi ja još nešto rekla za eko igre. Kad smo kolegica Monika i ja razgovarali, ona je rekla eko igre nisu alternativa učenja. Ono je učenje onako kako mozak vidi u pokretu, u kontekstu, s emocijama i s drugima. Igrajmo se jer djeca bolje uče kroz igru. Hvala lijepo. Hvala na pažnji. Hvala vam.